Što je kolektivna svijest? Kolektivna svijest je izraz koji se koristi u sociologiji, proučavanju ljudskih društava. Odnosi se na znanja i vjerovanja koja dijele svi članovi određene skupine, da li ta skupina obuhvaća nekoliko pojedinaca, naciju, ili planetarnu populaciju u cijelini. Kolektivna svijest omogućuje članovima grupe da dijele zajedničke ciljeve, ponašanja i stavove. Ona također potiče pojedince s različitim gledištima da se usklade s uvjerenjima cijelokupne skupine. Ukratko, čini ljudsko društvo mogućim. Primati, uključujući i ljude, društvene su životinje. Poput drugih društvenih životinja kao što su vukovi ili mravi, više vole živjeti u skupinama iz više razloga. Iako je moguće da pojedinci prežive u izolaciji, rijetko je da to učini osoba po svom izboru. Zapravo, takva društvena izolacija smatra se ekstremnim oblikom kažnjavanja u mnogim društvima. Sociolozi i drugi znanstvenici proučavali su psihološku osnovu iza društvenih skupina, a kolektivna svijest je jedan od primarnih čimbenika iza djelovanja ljudskih skupina. Francuski sociolog Emile Durkheim skovao je u 19. stoljeću pojam kolektivne svijesti. On je ilustrirao ono što su on i drugi znanstvenici otkrili o načinu na koji ljudska bića međusobno djeluju. Budući da su ljudi u potpunosti sposobni da djeluju neovisno, mora postojati snažna motivacija za većinu njih da većinu vremena djeluju zajedno. U svim ljudskim društvima većina članova će se prilagoditi grupnim stavovima o izgledu, ponašanju, društvenoj interakciji i slično, čak i kada postoje održive alternative. Durkheim je predložio da kolektivna svijest proizlazi iz snažnog pozitivnog i negativnog pritiska na pojedinca od najranije dobi svaka osoba uči određeno ponašanje rezultira odobrevanjem vršnjaka, dok drugo ponašanje izjaziva suptilno ili snažno neodobravanje. Kada se to znanje u potpunosti asimilira, osoba će na sličan način odgovoriti na ponašanje drugih. Na taj način vrijednosti grupe postaju vrijednosti pojedinca. Time im se osigurava da se pojedinac prilagođava društvenim pojmovima, kao što su zakoni ili moralni kodeksi, čak i ako je njegova ili njezina prirodna sklonost drugačije. Pionirski psiholog C. Džul. Jung predložio je da ust kolektivnu svijest postoji i kolektivno nesvjesno. Jung je vjerovao da su neki ljudski koncepti, koje je nazvao aretipovima, naslijeđeni, a ne učeni. To bi objasnilo zašto sva ljudska društva dijele neke stavove, uvjerenja i zakone, čak i ona društva koja su se razvila u izolaciji. S psihološkog stajališta, te teorije nisu važne samo za proučavanje ljudskog društva, one pružaju uvid o tome kako pojedinac može postići sreću čak i ako su njegovi osobni ciljevi znatno drugačiji od onih u društvu u cijelini.